Gost Al Jazeera je član hrvatske vlade Zlatko Hasanbegović, ministar kulture Republike Hrvatske. Ministre Hasanbegoviću, ovih dana mnogo je riječi o reformama koje hrvatska vlada planira provesti. Neke od njih, poput one mirovinskog sustava, naišle su na neodobravanja, evo i ponovno jutros prije sjednice vlade, spekulacije o neslaganjima u vlasti upravo zbog reformi. Ima li ih? Kako se slažu partneri u vlasti? Partneri u vlasti se slažu, vlada je predana ostvarivanju svoga programa. Mislim da je riječ o buri u čaši vode i iz svoga iskustva rada u vladi mogu reći da su sve špekulacije o strateškim razmimoilaženjima potpuno neutemeljene. Analizirajući prvih 100 dana hrvatske vlade, primjerice njemački Spiegel ocijenio je da nova vlast gura Hrvatsku udesno, kažu da je nacionalistički ton sve glasniji, da gušite slobodu medija. Kako to komentirate? Pa više puta sam već rekao da je riječ o potpuno neutemeljenim optužbama koje nemaju utemeljenje niti u jednoj činjenici, niti u jednom postupku hrvatske vlade ili bilo kojega ministra, pa ni mene osobno. Optužbi ima još. Naime, od kada ste imenovani na dužnost ministra kulture, prate vas optužbe da trivializirate zločine NDH. Upitnim se smatraju vaši stavovi o antifašizmu. Kako odgovarate na te optužbe? Također, te optužbe su potpuno neutemeljene. One se ne mogu izvući iz bilo koje moje izjave ili bilo kojega mojega postupka. Nažalost, to je sve refleksija unutar hrvatskih političkih odnosa i činjenice da se oporbeno djelovanje prenijelo na medijski prostor i da su hrvatsko novinarsko društvo preuzele skupine koje ovu časnu udrugu koriste za jednu vrstu parapolitičkoga i paraideološkoga djelovanja. Dakle, ponavljam još jednom, priča o ukidanju, ograničavanju ili dovođenju u pitanju medijskih sloboda u Hrvatskoj je potpuno neutemeljena. Te optužbe se prenose, nažalost, i na međunarodno područje i s krugova koji su zapravo politički kritičari ove vlade i time se otvara jedna potpuno nepotrebna debata u hrvatskome javnom životu koju, ponavljam još jednom, nije utemeljena niti u jednoj konkretnoj činjenici. Spomenuli ste međunarodno okruženje. Osobito je oštar bio Efraim Zurov, direktor centra Simon Wiesenthal iz Jeruzalema. Kako je raditi u tom ozračju stalnog osporavanja? Utječe li to na obavljanje vašega posla, osobito evo kada je riječ o međunarodnim kontaktima? Naravno, to nije ugodno ozračje, no to je činjenica, svatko ko se bavi politikom moraju prihvatiti. Kada govorite o konkretnom gospodinu Zurofu, vrlo jasno sam rekao da osoba koja je izrijekom negirala genocid u Srebrenici nema moralno pravo biti arbitrom hrvatske politike ili odnosa u hrvatskoj politici i javnom životu. U posljednje vrijeme oštro ste izloženi i kritikama zbog toga što ukidate glasila namijenjena manjinskim skupinama, odnosno uskraćujete novac pojedinim kulturnim projektima, neprofitnim medijima. Po kojim kriterijima donosite takve odluke, ako možete pojasniti još jednom? Ministarstvo kulture nije ukinulo niti jedno manjinsko glasilo. Manjinska glasila se financiraju iz Savjeta za nacionalne manjine. Kada govorite o konkretnom slučaju, riječ je o jednoj dotaciji novinskoj kući na talijanskom jeziku Edit, koja se našla u Ministarstvu kulture temeljem ranijih političkih dogovora od vremena Ive Sanadera preko svih hrvatskih vlada. Ministarstvo kulture nije nadležno za financiranje manjinskih glasila. Jasno sam rekao da je bilo riječ o jednoj vrsti političkog reketa koje su sve hrvatske vlade plaćale za glas i političku lojalnost vladinoj većini, saborskom zastupniku Furiju Radinu. Ja sam prekinuo s tom praksom i vrlo jasno istaknuo da kao ministar nikome neću plaćati financijski reket, bez obzira je li riječ o takozvanim lijevim ili takozvanim desnim glasilima. Ovdje se samo
radi o prekidu potpuno netransparentne redistribucije novca poreznih obveznika, prekidu financiranja jedne klijentelističke mreže koja je protekle 4 godine temeljem svojih političkih veza sa bivšom hrvatskom vladom ostvarivala značajna financijska sredstva. Ovo je reformska vlada, ne radi se o privatnom novcu, radi se o novcu poreznih obveznika koji se više ne može dijeliti na dosadašnji način. Spomenuli ste razmimoilaženja sa Hrvatskim novinarskim društvom. Vratimo se još kratko samo na to. Nakon, dakle, djelatnika u kulturi i novinari traže vašu ostavku. Razmišljate li o ostavci? Ne razmišljam o ostavci. Radi se o nekim novinarima ili točnije rečeno medijskim aktivistima i nekim djelatnicima u kulturi, o čemu je riječ, najbolje se moglo vidjeti jučer kada je predsjednica Republike Hrvatske izviždana i prekinuta u svome nastupu na konferenciji Hrvatskog novinarskog društva, i to najbolje pokazuje o čemu je riječ i da u Hrvatskoj ni na koji način nije ugrožena sloboda govora, već da na tome ustrajavaju upravo oni koji žele ukinuti slobodu govora svim svojim političkim ili ideološkim neistomišljenicima. Hvala što ste izdvojili vrijeme za sudjelovanje u programu Al Jazeera. Bio je to Zlatko Hasanbegović, ministar kulture Republike Hrvatske. Hvala vama.